Znaš, to je prva stvar koja me asocira kada pomislim na tebe. Tvoje oči, osmije i raširene ruke. Jel se sjećaš kada smo vodali one duge razgovore? Od ponoći pa do jutra. Kada sve sabereš iskreno, ništa nismo ni rekli jednom drugome. Ali ono što je najvažnije, nije bilo dosadno. Čak i da smo samo disali, izgledalo bi poput savršenstva. A ti? Ti si disala tako neodoljivo. I one poruke. Milion poruka smo razmenjivali dnevno. Poput dva balavca. Ej, mi. Mi koji smo ranije bili nedodirljivi. Ljudi koji ranije nisu ni vjerovali u ljubav. I znaš, uvijek sam te volio zadirkivati. Priznaj. Nervirati i dovoditi do ludila svojim glupostima. I samo jednog jedinog razloga. Bila si prelijepa takva. Ljuta. Ljuta je moja. Bila sam ovo malo stvorenje, puno života i vjere. Eto. To si ti. Nego, često im prolazi kroz glavu. I ono naše valjanje po podu. Smišljanje imena djece koju smo planirali nekada za budućnost. Svaki put se htjela da bude po tvom. I dopuštao sam ti. Dozvoljavao da se osjećaš voljenom i važnom. Jer sunce moje, upravo to si bila. Žena kraljica. Žena meni najvažnija od svih. Ona koju ne bih mijenjao ni za jednu drugu. I za kraj ove priče reći ću ti ovo. Čekaj me. Čekaj u narednom životu. A u ovome budi srećna. Bilo gdje. Nadam se pored mene. Volite neko.